od Japana preko Norveške, Švicarske, najbogatiji ljudi na svijetu sada će moći bez ikakve zadrške doći i kupiti našu zemlju, naše stanove. I mi kao država, ako rasprodamo naše materijalno blago, naš najvrijedniji, ono što imamo, svaki pedalj naše zemlje u ruke elitama i strancima, a to radi Andrej Plenković i njegova globalistička politika koju provodi u Republici Hrvatskoj, što će nam ostati? Što će nam ostati kad ostanemo bez naše djedovine? Što će nam ostati kad ostanemo bez naših otoka, bez naše zemlje? To radi Andrej Plenković. Paralelno iseljava 500.000 Hrvata iz Hrvatske, onda radi proces izmjere stanovništva, useljava strance, naravno, nažalost, nisu to oni vrhunski inženjeri koji najviše mogu doprinijeti razvoju našeg društva i paralelno, pazite, članice OECD-a od Japana preko Norveške, Švicarske, najbogatiji ljudi na svijetu sada će moći bez ikakve zadrške doći i kupiti našu zemlju, naše stanove. Što će to uzrokovati? Opet rast ogromnih cijena, tako da mali građani, mali ljudi neće više moći plaćati ni rentu stanova uz ovakve inflacije, uz ovoliki broj ljudi koji radi na minimalcu, 100.000 Hrvata, građana Republike Hrvatske radi na 560 eura. A elita se bogati, a sirotinja postaje sve siromašnija. To su politike Andreja Plenkovića. Tražite stanku stvarno?